Naša Šibenska katedrala građena je davno, mogli bismo tako reći, od 1431. do 1536. Katedralu je izgradilo puno ljudi, bilo je nekoliko protomajstora, bilo je i puno Šibenčana koji su sudjelovali u gradnji katedrale. Zato je ona i tako jedinstvena što je naša. Bilo je više graditelja koji su na njoj radili. Nama je najpoznatiji svakako Juraj Dalmatinac, koji je zamislio i oblikovao u ovom izdanju kako je mi danas možemo vidjeti. On je dakle proširio njezin početni projekat koji su radili drugi majstori venecijanski prije njega, a njegov rad će nastaviti evo Nikola Firentinac i još neki drugi majstori. Katedrala je gotičko-renesansna, ali je građena na osnovi romaničke stare katedrale koja je srušena kad je napravljena ova nova gotičko-renesansna katedrala. Građena isključivo od kamena i uz pomoć još nekih metalnih zatega koje se nalaze u njoj, u njezinoj konstrukciji. Tako se u drvu gradi bez vezivnog sredstva, odnosno radi se s klinovima. To je jedan izum koji je Juraj uveo i koji je kao on arhitekt koristio i na svojim drugim građevinama u Dalmaciji i Italiji. Katedrala je bila oštećena kroz razdoblja kroz stoljeća je već svoga, možemo reći, života, a ono što je nama sad najpoznatije jest oštećenje koje se dogodilo u posljednjem ratu, domovinskom ratu, kada je pogođena sa brodova Jugoslavenske ratne mornarice i oštećena u kupolu. Tada je nakon toga onda i bila obnovljena i evo Bogu hvala danas se i dalje još obnavlja izvana i posebno sada iznutra, evo možete vidjeti ovaj dio prezbiteri da je već nekako izbiljen u odnosu na druge dijelove katedrale jer se taj kamen sada čisti i naravno tamo gdje je oštećen se popravlja da bi ona bila doista i sigurna i da bi bila ljepša. Portal je glavni ulaz katedrale, ima i bočni portal. Ovaj glavni portal prikazuje posljednji sud, znači kad vjernici izlaze iz katedrale, iz svake crkve, onda moraju pogledati iza sebe i odrediti se što će na posljednjem sudu biti, odnosno da moraju biti dobri i da moraju poštovati odredbe katoličke crkve. Glave na katedrali, imamo ih
dva niza. Onaj poznatiji friz glava sa 71 ljudskom glavom koja se nalazi u apsidi katedrale, apsidama katedrale s vanjske strane. Sigurno da su prikaz ljudi iz toga vremena, ljudi koji su živjeli ovdje u Šibeniku. Kada govorimo o crkvi, a o ovoj crkvi kažemo da je katedrala, onda time želimo reći da je ovo stolna biskupova crkva, pa onda jer je tu njegova stolica ili katedra, zato je zovemo katedralom. A mi možemo reći da je naša katedrala i proglašena bazilikom, a to je počasni naslov koji se daje posebno lijepim i vrijednim crkvama unutar katoličke crkve, a od priznanja sa jedne druge svjetske razine imamo to da je ona upisana na UNESCO popis svjetske baštine 2000. godine. Katedrala je specifična po puno stvari. Pod zaštitom je UNESCO-a zbog pet točno određenih točaka. Prva točka je što je građena samo od isključivo kamena. Druga točka je što je jedinstvena unutrašnjost i s vanjske strane. Treća je njeno kupola i svodište. Četvrto je ovo divno pročelje ispred kojeg stojimo. I peto je friz glava, odnosno gotičko-renesansni dekorativni repertoar.